Srdačno vas pozdravljam, dragi slušatelji i prijatelji Radio Marije. Hrvatski političar i intelektualac, sveučilišni profesor, politički analitičar, poznati član nekadašnjeg Saveza komunista Hrvatske, utemeljitelj Socijaldemokratske partije Hrvatske, potpredsjednik Vlade demokratskog jedinstva i saborski zastupnik. U najnovije je vrijeme uz brojne društvene političke studije napisao 2 knjige o sebi i svojim stajalištima. Posebno ga zanimaju etička i religiozna obzorja, činjenice su znakovite, poglavito obračun sa samim sobom, s bezboštvom u svojoj duši, pri čemu doznajemo kako je od ateista postao vjernik. Intuitivno on za sebe kaže: i racionalno spoznao sam veličinu i potrebu vjere. Spoznao sam da je ona spas za čovjeka i odgonetka smisla i besmisla života. Naš večernji gost jest profesor dr. Zdravko Tomac. Profesore, srdačno vas pozdravljam. Ja vas zahvaljujem na pozivu i srdačno pozdravljam vaše brojne slušatelje i drago mi je da ćemo moći komunicirati. I da kako i naši slušatelji imat će tijekom ove večeri prigodu da vam postave svoja pitanja. Prije nego uopće saznamo tko je gospodin naš profesor Zdravko Tomac. Profesore, evo danas je 16. obljetnica kako je naša domovina priznata. Vi ste tada obnašali vrlo visoke dužnosti u našoj domovini. Možete li se ukratko prisjetiti tih dana? Šta se to dogodilo? Da, uvijek se sjećam tih dana, to su bili povijesni dani, slavni dani, dani uspjeha, slave, nadanja, iako je još daleko bio kraj rata. Možda je najbolje da u nekoliko detalja ispričam šta se tad događalo. Poslije Nove godine me predsjednik Tuđman pozvao i rekao je: bilo bi dobro, Zdravko, da ideš u Europu lobirati za međunarodno priznanje, jer se sad radi biti ili ne biti. Posebno je važno da ideš u skandinavske države, tamo su socijaldemokrati na vlasti, možda ćeš ti imati više uspjeha nego bilo ko drugi. Odi u te države i napravi šta možeš. Ja sam se uputio na put autom do Beča, onda iz Beča u Norvešku, Švedsku, Dansku, Nizozemsku, da lobiram za priznanje Hrvatske. Jer je jako važno bilo da skandinavske zemlje priznaju među prvima Hrvatsku, jer su oni bili neki kriteriji demokracije, pa je bilo za očekivati, ako nas priznaju Skandinavci, da će nas priznati i drugi. Bilo je to teško lobiranje. Kad sam došao u Dansku, to je bilo 3 dana prije 15. Tada se dogodilo čudo jedno. Na aerodromu me sačekao službeni protokol, jer do tad mi nismo bili država. Ja sam više išao privatno nego službeno. Nisu me tretirali kao potpredsjednika vlade. Tada u Kopenhagenu nas je dočekao službeni protokol i jedan novi blindirani auto i sa svake strane policajci na motorima, naprijed policija, ozad policija. Sad mi je bio gospodin Ivo Poljac, jedan sjajan čovjek koji je bio vršio dužnost veleposlanika u Norveškoj i puno je doprineo da tamo dobro budem primljen, i gospodin Ivo Poljac je sjeo u taj veliki blindirani auto. Mi smo se pogledali, bilo nam je jasno da ćemo biti priznati kao država, jer već su primijenili odnos prema nama kao državi. Ivo Poljac je rekao: moj Zdravko, tada mogu i umreti kad sam dočekao taj dan. Na tome bilo je puno emocija. Ja sam 12. javio iz Kopenhagena, javio sam se uživo telefonom Hrvatski dnevnik na televiziji, rekao da će Hrvatska biti priznata. Međutim, nisam građanima rekao da postoje 3 teška ultimatuma koja Hrvatska mora ispuniti. Prvi ultimatum je bio da mi moramo obustaviti sve napade i prestati oslobađati Hrvatsku. I mi smo bili već pred pobjedom u zapadnoj Slavoniji i znam da je bilo jako teško vojnicima da stanu, jer oni su skoro bili oslobodili cijelu zapadnu Slavoniju. Ali to je bio ultimatum, mi smo morali stati. Drugi ultimatum je bio da još jedanput moramo potpisati primirje, koje je vrlo teško bilo u to vrijeme, koje bi znači opet štitilo one koji su osvojili dio Hrvatske, i to smo napravili. U Sarajevu je potpisano to primirje. Treći ultimatum je bio da moramo prihvatiti međunarodne snage, faktično međunarodne snage koje će štititi od hrvatske vojske okupirana područja Hrvatske, što je bio najteži ultimatum. U vladi smo se oko tog podijelili i tada je presudio Franjo Tuđman sa svojom vizijom, rekao je ovako: kad bi taj ultimatum neko prihvatio bez međunarodnog priznanja Hrvatske, on bi bio izdajica. Međutim,
ako dobijemo, a dobit ćemo međunarodno priznanje Hrvatske u postojećim granicama cjelovite Hrvatske, onda ćemo naći načina da kasnije uspostavimo teritorijalnu cjelovitost. Sada je najvažnije dobiti to priznanje. Idući ultimatum je bio da moramo još jedanput mijenjati Ustavni zakon. Niko nije htio držati govor u Saboru, nek su meni to dali, jer faktično su bili zahtjevi koji su obavezivali Hrvatsku na neku vrst političke autonomije za Srbe nakon kraja rata i opet smo to prihvatili znajući da će biti prilike ako postanemo država da to promijenimo i da taj plan Z4 se neće realizirati. Prihvatili smo te ultimatume, ali smo bili svjesni da moramo stvarati vojsku, da bez jake vojske, bez oluje i bljeska što se kasnije dogodilo, da Hrvatska, bez obzira što je međunarodno priznata, nikad ne bi bila u ovim prava i granicama suverena država u ovim granicama, nego bi bila u nekoj konfederaciji balkanskoj i bila bi neka Srbo-Hrvatska konfederacija unutar Hrvatske. Evo, zato su to veliki dani, ali još veći su dani od ovog priznanja, u stvari dan kada je izvješena hrvatska zastava na tvrđavi u Kninu. Kako ste vi osobno tada doživjeli, evo, znademo ulogu Svete Stolice? Ona je 2 dana zapravo prije svih priznala, ako možemo tako reći. Njemačka je bez sumnje u tom lobiranju, možemo reći, također prednjačila. Kako ste vi doživjeli, jer presedan je bio da Sveta Stolica upravo tako postupi kao što je postupila? Možda je opet najbolje ispričati konkretne događaje. Sad je vrijeme da se govori otvoreno, iskreno i ono što se ranije ne moglo. Ja kad sam postao potpredsjednik vlade u kolovozu 1991. godine, rekao sam predsjedniku Franju Gregoriću i kolegama, ode ja u Rim, ode ja u Vatikan, tamo ću čekati dok me ne prime. Jer mi nismo bili država, nije bilo moguće. I ja sam tamo tražio veze kako da dođem u Vatikan i nakon 3. dana se otvorila jedna mogućnost da me nadbiskup Turan primi van svih protokola negdje iza 9 sati navečer, kad više nikog nema tamo. Ja. To je poluslužbeno, u stvari neslužbeno da me primi. Nikad neću zaboraviti tu večer, već je bio mrak, na ljetnu večer, švicarska straža, zidine, sam, onaj mir u tom Vatikanu i tad me primio nadbiskup Turan. I taj razgovor između nas dvojice on nikad nije zaboravio i nakon 15 godina kad smo se zadnji put sreli, on je meni pričao kako je on bio dobro informiran i Vatikan je mogao dobru politiku voditi jer je bio jedan, doduše ja nisam bio tad mladić, ali on je rekao jedan mladić kod mene prije 10 godina, 11 i on je meni objasnio šta se događa u Hrvatskoj i na Balkanu. I sad taj razgovor je po prilici išao ovako. Ja sam bio uzbuđen, emotivan, mi smo bili bespomoćni, ubijali su nas, pucali su na nas, niko nam nije davao podrške. I ja sam počeo odmah i kažem šta može Vatikan za nas, Papa šta može za nas učiniti. I sad nadbiskup bio je onim biskupskim haljama, sjedio je, gleda me i kaže činit ćemo puno. I sad ja se skočim odmah, puno ću učiniti. Šta će to biti? Šta će to biti? Kaže on, evo, ovih dana ćemo organizirati molitve u cijelom svijetu za Hrvatsku. I sad ja moram reći, iako ja vjerujem u molitvu, već tad sam vjerovao u molitvu kao nešto što mijenja čovjeka, onda mijenja i povijest i odnose među ljudima, jača dobro, potiskuje zlo. Na tome, međutim, s obzirom na konkretnu situaciju, ja sam bio malo razočaran. Jel? I ja kažem, pustite molitvu. I sad je on se skamenio. Jel? Što, ne vjerujete li? Da, i sad skoči on je skočio sa stolice. Jer se ja skočio, onda je on skočio sa stolice i kaže šta vi ne vjerujete u molitvu? Ma rekao ja vjerujem u molitvu, ali u ovom trenutku dok molitva počne djelovati nama treba i neka druga konkretna pomoć i tada je nadbiskup Turan rekao mi ćemo pomoći. Mi ćemo raditi svojom diplomacijom da se sazna istina o Hrvatskoj. Mi ćemo priznati Hrvatsku među prvima, što inače Vatikan nikada ne čini. I budite sigurni da ćete imati našu podršku. I još mi je niz stvari rekao šta će Vatikan napraviti. Ja sam bio sretan i dojurio sam u Hrvatsku i odmah sam išao kod kardinala Kuharića da ga izvijestim o tome što sam dobio u Vatikanu, Tuđmana svakako, Gregorića i vladu. I od tada je počeo moje, ja bih rekao, ne samo duhovno, nego i prijateljsko kontaktiranje s kardinalom Kuharićem.